U Hrvatskoj prije Božića prvamo Svetog Nikolu, za kojeg dobijamo zlatne ili srebrne šibe. Ovisi o tome su djeca dobra ili ne, i dobija ih u čizmama. I onda za Badnjak ljudi često idu u misu na ponoćku, makar moja obitelj ne ide pošto nismo katolici, ali većina obitelji ide. I onda se otvaraju pokloni na božićno jutro i djeca često stavljaju kekse i mlijeko za djeda božićnjaka. Te također se jede riba i puno i neka mesa, ali to sve jako ovisi o familiji. I često se onda ide i na misu na dan Božića. I također, za Božić imamo veliki božićni sajam na kojem se prodaju različite hrvatske slastice, također i lisitarska srca koja su poznata po Zagrebu i prodaju se svakakve stvari. Zagreb je, barem moj glavni grad, jako lijepo okićen za te božićne sajmove.